Proces digitalizacije funkcionira na način da objekt koji digitaliziramo ili 3D skeniramo iz različitih pogleda. Ovdje na ekranu možete vidjeti par takvih različitih pogleda sa kojih smo digitalizirali naš objekt. Možemo pogledati svaki od tih pogleda. Prilikom digitalizacije pojedinačnog skena mi dobivamo oblak točaka iz tog pogleda. Znači to je gusta mreža nekakvih točaka u prostoru koja nam opisuje naš stvarni komad koji smo digitalizirali. Da bi naš komad digitalizirali kompletni, moramo ga skenirati iz različitih pogleda i ti pojedinačni skenovi se spajaju ili pomoću referentnih točaka, koje u ovom slučaju se nalaze dolje na stolu ili na podu, i software će automatski pomoću tih referentnih točaka spajati pojedinačne skenove u zajednički koordinatni sustav. Uz to postoji način da se ti pojedinačni skenovi spajaju pomoću best fit tehnike, gdje se onda ti pojedinačni skenovi najbolje što se mogu uklope jedan u drugi pomoću geometrije koja je digitalizirana. Prilikom digitalizacije skeniramo sve što vidimo. To znači da prilikom skeniranja dobit ćemo i neke rezultate koje ne želimo koristiti. U našem primjeru to je stol na kojem je taj komad stajao. Pa evo, sad ćete vidjeti kako izgledaju ti rezultati sa tim stolom. Ti rezultati, taj višak rezultata se može brisati ručno, tako da selektiramo određeno područje i obrišemo jednostavno taj višak rezultata, znači ručno sa selektiranjem, ili postoje naprednije metode, a to je da se definira jedna ravnina sa 3 točke sa kojom onda obrišemo taj višak rezultata koji nam ne treba. Ovdje imamo više pojedinačnih skenova, to znači da neka područja su više puta bila skenirana, kao recimo neko područje gore. To znači da imamo preklapanje rezultata. Da bi se taj dupli rezultat ili više pojedinačnih skenova spojilo u nekakav finalni rezultat, krećemo u postupak poligonizacije. Također možemo importirati u software i nekakva mjerenja iz nekih drugih sustava, kao oblak točaka. Znači, taj oblak točaka nije ništa drugo nego x, y i z koordinate svake te točke i normala od svake te točke. Kada importiramo takav fajl u naš software, onda isto taj oblak točaka dobiven iz nekih drugih optičkih mjernih sustava možemo poligonizirati sa opcijom Polygonize, i ako pogledate malo detaljnije, onda sa određenim parametrima možete vidjeti kako će taj mesh izgledati nakon poligonizacije.